Istodobno, kao nastavak sastanka Europskog vijeća, koje je održano u četvrtak i u petak u Briselu, na kojima smo uz uobičajene gospodarske teme proljetnog sastanka raspravljali o nekoliko ključnih političkih, vanjsko-političkih tema koje su bile na dnevnom redu. Jedna od njih bila je, kao što sam i kazao u izjavi za medije u četvrtak navečer, i informacija o napadu u Salisburyju u Ujedinjenoj Kraljevini, gdje je korišten jedan nervni otrov koji je doveo do teškog stanja za nekoliko ljudi i gdje nas je britanska premijerka May temeljito izvijestila o tijeku istrage i utvrđivanja činjeničnog stanja u vezi ovoga napada. Čelnici država i vlada Europske unije su u svojim zaključcima vrlo snažno osudili taj napad. Kazali smo kako dijelimo procjenu vlade Ujedinjene Kraljevine da postoji vrlo velika vjerojatnost da je taj napad došao od strane Ruske federacije, te smo poslali jasne poruke u petak u našim zaključcima. Taj stav i ocjenu Europskog vijeća dijeli i Republika Hrvatska. Što se tiče poruka koje smo tada poslali, one su se sastojale od tri aspekta. Jedan je vrlo jasni i čvrsti zaključci uz izražavanje solidarnosti s Ujedinjenom Kraljevinom, koja podsjeća i naša zemlja partnera u okviru Europske unije i naša saveznica u okviru Sjevernoatlantskog saveza. Druga je da je donesena odluka o povlačenju na konzultacije veleposlanika Europske unije u Moskvi. To je jedna od uobičajenih mjera koja se u ovakvim okolnostima može inače poduzima. I treći aspekt je bio da sve države članice na razini svojih državnih vrhova rasprave što se još može učiniti u pogledu slanja snažne političke poruke o neprihvatljivosti ovakvog napada. Nakon održanih konzultacija koje smo imali u Vladi Republike Hrvatske, gdje su bili svi nadležni ministri, svi predstavnici nadležnih službi i naravno i predsjednica Republike i predsjednik Hrvatskog sabora, donijeli smo zajedničku odluku da se solidariziramo sa Ujedinjenom Kraljevinom i Hrvatska je jedna od 14 država koja će danas tijekom dana proglasiti jednog akreditiranog diplomata u Republici Hrvatskoj kao persona non grata. S te strane pokazujemo i konkretno da ne prihvaćamo ovakvu vrstu napada s kakvim je bila suočena Ujedinjena Kraljevina.